Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na videokonferenciju Novi početak za bolje sutra, Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti. Dobar dan. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Agencije za mobilnost i programe Europske unije i dobro nam došli na ovu virtualnu konferenciju kojom obilježavamo početak provedbe programa Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti u Republici Hrvatskoj. Dobro nam došli! Temu naše priče zakuhala je profesorica strojarske grupe Dalija Milić-Kralj, koja je zajedno s ravnateljem odlučila napraviti pomak u obrazovanju i modernizirati nastavu robotike. Iznimno smo ponosni na rezultate koje smo postigli proteklih godina, a najviše na činjenicu da su ovi programi ostavili vrijedan i neizbrisiv trag, kako profesionalno, tako i osobno, na više od 112.000 hrvatskih građana. Ovo je Sanja. Sanja je osoba sa oštećenjem vida i sluha. Ali ju to nije spriječilo da postane doktorica znanosti i da nauči 4 jezika, među kojima je i švedski. Ona je svoje nedostatke pretvorila u prednosti i sada pomaže drugima da budu bolji i uspješniji. It is a great pleasure to be here, even if only virtually, to see the launch of a new round of programs in Croatia. Evo, moram reći da smo ponosni na uključivost područja mladih koja je već tijekom prethodnog razdoblja provedbe programa došla do izražaja s 45% sudionika iz različitih kategorija ranjivih skupina. Da nije bilo Erasmusa, vjerojatno ne bi bio toliko otvoren i opušten, ne bi se vjerojatno ni toliko družio sa prijateljima, ne bi stekao i te neke na kraju krajeva socijalne vještine, a i neke IT vještine koje sam na tom kampu stekao. Danas je Erasmus Plus prisutan u više od 500 hrvatskih vrtića, osnovnih i srednjih škola, za koje je osigurao više od 230 milijuna kuna. Ljudi, ako imate mogućnosti se prijaviti na Erasmus Plus i željeli bi nešto vidjeti, doživjeti novo, moja preporuka je prijavite se, nemate šta izgubiti, meni je puno pomoglo, ostvario sam sve svoje snove, siguran sam da ćete i vi. Ovo nam može poslužiti za završnu poruku. Štefica Tominović sa Četa napisala sljedeće. Štefice, pozdrav. Mislim da provedba Erasmus programa ne bi bila toliko uspješna bez tako kvalitetne podrške Agencije za mobilnost. Još jednom, drago mi je, ponosan sam što sam sudjelovao u takvom lijepom projektu. Zato pozivam sve zainteresirane da se aktivno uključe u ove programe. So thank you for organizing this event today and thank you so much for this kind invitation. I wish you a very nice day. Sa nestrpljenjem iščekujemo nove projektne uspjehe i stajne rezultate na nacionalnoj razini. Jer smo uvjereni kako zajedničkim snagama možemo ostvariti novi početak za bolje sutra.